Ovo je prvi Dalmatia Boat Show kojeg je organiziran kao vlasnik marine. Imamo ovdje preko 200 brodova za prvi sajam. Imamo brodove od 50 tisuća pa do 4,5 miliona. Imamo 20 premijera koji su prvi puta izloženi u Hrvatskoj. Sajam je bio odličan, organizacija za 10, venue, fantazija, tepih, lijepo, organizacija, sve super. Hvala vam lijepo na dolasku i želimo svim gledaocima da iduće godine nam dođu ili kao izlagači ili naravno i samo kao posjetioci. Vidimo se sljedeće godine na Dalmatia Boat Show 2025. edicije.